Ovako izgleda autobuska stajališta u Bijelom Polju, kao što sami vidite disfunkcionalno. Međutim, na ostalim mjestima nema čak ni ovo. Osim toga, autobusne linije su iznimno rijetke, preko tjedna ih ima veoma malo, a vikendom ih nema nikako. Zamislimo samo koliko je to karijera utjecalo sportaša, znanstvenika i tako dalje. Kao što i sami znamo, grad Mostar je u prošlosti financirao brojne, bespotrebnije skuplje projekte. Stoga ćemo se mi u gradskom vijeću zalagati da se uvedu redovitije linije prema Bijelom Polju, ali prema ostalim prigradskim naseljima. Jer mislimo da ne iziskuju velika financijska sredstva, a koristi su višestruke. Stoga, izađite na izbore, zaokružite generaciju promjene, Hrvatsku republikansku stranku.